Dozvolite mi da pozdravim članove predsjedništva bloka Umirovljenici zajedno, predsjednika nadzornog odbora gospodina Dragana Šolaju, člana predsjedništva Branka Petrža, potpredsjednika bloka Umirovljenici zajedno gospodina Štiglić Dražena, gospođu Sandru Petruš, predsjednicu gradske organizacije Zaprešić, gospodina Jozu Marunicu, predsjednika gradske organizacije Dugo Selo, gospodina Stjepana Feketeja, člana predsjedništva bloka Umirovljenici zajedno i člana predsjedništva županijske organizacije, gospodina Vladimira Flačera, člana predsjedništva bloka Umirovljenici zajedno i člana predsjedništva županijske organizacije i tajnika županijske organizacije i našeg poštovanog uvaženog predsjednika bloka Umirovljenici zajedno, profesora gospodina Milivoja Špiku. Dame i gospodo, dragi stranački prijatelji, poštovani predstavnici Domoljubne koalicije, poštovani predstavnici umirovljeničkih udruga, Matice umirovljenika Josipovac i Matice umirovljenika Višnjevca, Udruga umirovljenika i starijih osoba, uvaženi gosti, predstavnici medija. Dozvolite mi da vas sve skupa pozdravim u ime predsjedništva županijske organizacije bloka Umirovljenici zajedno Osječko-baranjske županije i svoje osobno ime i da vam se još jednom zahvalim na odazivu i podršci koju ste nam ukazali svojim dolaskom na ovu današnju tribinu pod nazivom Umirovljenici jučer, danas, sutra. S posebnom radošću i zadovoljstvom pozdravljam predstavnike Matice umirovljenika mjesnog odbora Josipovac i mjesnog odbora Višnjevac, najstariju, najbrojniju umirovljeničke udruge u gradu Osijeku, Osječko-baranjskoj županiji i Republici Hrvatskoj, udrugu koja nije ničija konkurencija, protivnik i neprijatelj, kako je to predstavnici nekih umirovljeničkih stranaka u gradu Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji spočitavaju. Matica umirovljenika koja je kao i udruga umirovljenika i starijih osoba u bloku Umirovljenici zajedno prepoznala svog istinskog prijatelja i partnera uz čiju pomoć može ostvariti svoje umirovljeničke ciljeve. Blok Umirovljenici zajedno u kojem ljudi doista drže do svoje riječi, časti, poštenja i duboko su svjesni situacije u kojoj se umirovljenici Republike Hrvatske danas nalaze. Zato što su u bloku Umirovljenici zajedno odgovornost, vjera, obitelj i ljubav prema svojoj domovini Hrvatskoj i umirovljenicima uvijek na prvom mjestu. I zato što je blok Umirovljenici zajedno jedina istinska domoljubna i nacionalna umirovljenička politička stranka koja danas čini se veće izborno tijelo hrvatskih glasača i predstavlja novu političku snagu u gradu Osijeku, Osječko-baranjskoj županiji i Republici Hrvatskoj, koja se za razliku od nekih umirovljeničkih stranaka zalaže za zajedništvo i ujedinjenje cjelokupne umirovljeničke populacije. Stoga vjerujem da će nam se u bloku Umirovljenici zajedno uskoro pridružiti mnogi naši sugrađani, hrvatski branitelji i umirovljenici, kako bismo ujedinjeni još jače i snažnije zajedničkim snagama osigurali bolju, pravedniju i sigurniju budućnost svoje generacije i generacije koja dolazi. Da je tome doista tako dokaz je i ova današnja tribina koja je početak jedne nove suradnje i novog zajedništva. Zahvaljujem se na kraju na pozornosti, za bolju, sretniju i sigurniju budućnost svih umirovljenika. Živjeli!